Kad bismo se željeli poigravati s asocijacijama na riječ brod, kontinentalci bi vjerojatno brod povezali ponajprije s ozračjem pustolovine, plovidbom po dalekim morima, a za otočane brod je veza s kopnom, prijevozno sredstvo, spona s vanjskim svijetom, život, reći će jedan od naših današnjih sugovornika. Jer junak ove naše priče jedan je brod. Tijat morskim putem premošćuje put od Vodica do Šibenika, povezujući s kopnom i otoke Prvić i Zlarin. To je neka vrsta otočnog tramvaja koji kruži od jedne do druge postaje, gdje ga dočekuju i ispraćaju uglavnom isti putnici i tako više puta svakog dana, cijele godine, i kad je sunčano, i kad kiši, i kad je nevera. Brod je, poput otoka samih, konstanta i fiksna točka u krajoliku. Pozivamo vas na sentimentalno putovanje s Tijatom, njegovom posadom od otoka do otoka, od rive do rive, uživajući u panorami scenografski složenih kuća, pogledu na crkvene zvonike, utvrde koje prolaze uz nas, kao i mi uz njih. Jedan dan s brodom i kratka pristajanja da bismo obišli mjesta na koja možda ni većina putnika ni posada nije stigla, jer uvijek se nekamo žuri, vremena je sve manje, a brod ne čeka. Dok plovimo u starinska mjesta, prisjećamo se da je i Tijat svojevrsni all-timer, antikvitet među brodovima. Sagrađen je još 1955. u Splitu, zaslugom domaćih projektanata i brodograditelja. To je klasični putnički brod, dugačak je 38 metara, a na njega se može ukrcati oko 300 putnika i mnogo prtljage, važnih i manje važnih stvari koje omogućuju udobnu svakodnevicu na otoku. Posada broda kaže da je on u odličnom stanju, dobro održavan, da je trajniji i solidniji od plovila koja se danas grade. Vezivanje. Jedni se iskrcavaju, drugi se ukrcavaju. Odlazak. Uvijek u istom ritmu, bez nervoze i nestrpljivosti. Jer Tijat se uvijek vraća u isto doba. I ne morate imati sat. Dovoljno je pogledati prema obzorju. I on se pojavljuje. Uvijek u isto doba. Vozni red svi znaju. I ništa se ne mijenja. Ljepota i mir možda i jesu u tim umirujućim dolascima i odlascima. Početna ili krajnja točka, kako želite, je Šibenik. Otočani ovamo dolaze na posao, u kupnju, liječniku, a možda ponekad i u šetnju. Šibenik, podignut na jednom od ključnih strateških položaja na obali Jadrana, spominje se prvi put u ispravi iz 1066. godine, kad je u tom gradu koji su Hrvati podignuli nakon propasti Rimskog carstva, bilo jedno od važnijih sjela hrvatskih kraljeva. Srednjovjekovni Šibenik rastao je oko luke, okružen zidinama i kulama. Od početka 15. stoljeća u vlasti je Venecije i na samoj granici Turskog carstva. U to doba bio je, s oko 8000 stanovnika, najveći i najnapučeniji grad u Dalmaciji. Svakodnevni život tekao je u atmosferi opasnosti od turskih napada, epidemija bolesti i drugih nedaća, koje su više puta zaprijetile i njegovu opstanku. Primjerice, 1650. kuga je pokosila 10.000 ljudi u gradu i neposrednoj okolici. Pa ipak, on je zahvaljujući doseljavanju iz zaleđa uspio preživjeti. Unatoč svim nedaćama, šibenske su ulice pune starinskih kamenih kuća i palača, trgova. Thank you.
među njima je i najveće građevinsko čudo, katedrala koja se nalazi u svim antologijama rano-renesansne umjetnosti. Gradila se od prvih decenija 15. do sredine 16. stoljeća. Cijela je od kamena, a montažni sustav u konstrukciji apside i krstionice, svodova i kupole, originalna je arhitektonska invencija Jurija Matejeva Dalmatinca. Jurjeve su i skulpture glava, realistični portreti Šibenčana njegova doba. Neki od njihovih potomaka možda upravo čekaju da se ukrcaju na brod i krenu s nama. I, kao što rekao smo, sve se događa opušteno i bez nervoze. Na Tijatu će za svakog biti mjesta, da dođe na odredište, ali i da pozdravi prijatelje, susjede, izmjeni novosti. Uže se odvezuje i brod kreće. Prva točka pokraj koje prolazimo i pokraj koje se brodovi, barem oni današnji, ne zaustavljaju, tvrđava je Svetog Nikole. To veličanstveno zdanje, podignuto da Šibenik štiti s mora, najljepša je renesansna utvrda na našoj obali. Trokutna je tlocrta, a gradila se sredinom 16. stoljeća prema nacrtima glasovita mletačkog arhitekta Gianjirolama Samichelija. Glavni ulaz je raskošan portal, koji vodi u dojmljivu unutrašnjost zdanja, koje ni njegove suvremenike nije ostavljalo ravnodušnima. Još je Giorgio Vasari, znameniti slikar, graditelj i pisac o umjetnosti, smatrao da je tvrđava meraviljoza, čudesna. Ali već su se u doba gradnje izricale i sumnje u njezinu svrsishodnost. Mlečanin Antonio Giustinian, 1575. navodi da u Svetom Nikoli posada od 40 vojnika s nestrpljenjem očekuje plaću, a da je tvrđava više umjetnička stvar prelijepa za gledanje nego korisna njegovoj vedrosti, duždu i preskupo građena. Pa je čak izrazio i bojazan da bi se mogla i sama raspuknuti pri pucanju iz topova. To se ipak nije dogodilo. Tvrđava je preživjela nemirna stoljeća mnogih ratova i sada, prazna i neuređena, čeka povremene posjetitelje ili neki događaj, kazališnu predstavu ili koncert koji se u njoj povremeno upriličuju. Ipak, ponajviše ona sama privlači znatiželjne poglede putnika. Samo desetak minuta plovidbe od Svetog Nikole je Zlarin. I mi ćemo se na tren iskrcati i prošetati otokom poznatim ponajprije po koraljima koje su Zlarinjani stoljećima vadili u dalekim morima. Na otoku Zlarinu samo je jedno istoimeno naselje koje okružuje uvalu. Nekadašnji su stanovnici radije živjeli u unutrašnjosti, gdje su bili zaštićeniji od napada Turaka ili gusara. Treba spomenuti da su mnogi preci današnjih otočana došli na Zlarin kao izbjeglice, jer je na kopnu život u doba ratova s Turcima bio doista težak. Njihove negdašnje kuće danas su samo romantične ruševine, okovane gustim raslinjem.
cilj su samotnih šetnji i prisjećanja. Odavde je život odavno krenuo na neka prihvatljivija i udobnija mjesta. Baroknu župnu crkvu iz 18. stoljeća ukrašava nekoliko oltara, a tu su i posmrtni ostaci vojnoga časnika svetog Fortunata, ranokršćanskog mučenika, koje je 1781. iz rimskih katakombi u svoje rodno mjesto dopremio Stjepan Juranović Makale, kanonik Hrvatskog zavoda svetog Jeronima u Rimu. Tu su i zavjetni darovi Zlarinjana, koraljara i pomoraca, smirne zahvale na ukazanim milostima, uslišanim željama. Mnogi su se Zlarinjani u potrazi za boljim životom iselili u prekomorske zemlje i pomagali obiteljima koje su ostale. Danas na otoku živi samo 200-tinjak stanovnika. Doba koraljara, plovidbe i izgradnje brodova i brodica kao da je odavno prošlo. Možda više nikomu nisu potrebni, možda ih nema tko graditi. Pa ipak, tradicionalan način života dobiva sve više pristaša. I zato svaki, naizgled malen pomak, velika je pobjeda koja možda vodi u Arkadiju, u svijet ideala. Evo, ovo je gajeta, 6,40 dužine, 2,20 širine, novogradnja, još nije dotakla more, završni radovi su u tijeku, za dva dana je svečano porinuće. Ona je rađena malo pojačane krme i bokova za motor, jer su prije gajete rađene samo za idra. Na nju će se isto raditi arbol i lantina dužine 9,5 metara za latinsko idro. Naručili smo ovaj brod u principu od Stipe zbog toga što on baš odražava taj jedan način života koji želimo podržati, odnosno kojim želimo živjeti. Stipinom gajetom još ne možemo otploviti, ali nas zato čeka Tijat, njegova posada i putnici. Tijat je naš brod prijatelj, bili posada prijateljska. Iziđe svakome na ruku i imamo mjesta na njima. Ima za stvari koje kupimo, ima za nas, ima za druženje. Mi čak zaigramo i na priškolu i trešete. Možemo, ako se vozi od Prvića pa do Šibenika, može odigrati i 4 partije trešete i priškula. A od Zarina možete i 2 partije. Dakle, to su brodovi koji nas voze, koji nas vežu sa kopno i koji nas vraćaju na naše školje. Dok plovimo do sljedećeg otoka, prigoda je da upoznamo i posadu Tijata i vidimo kako se živi na brodu. Stvarno pribacimo dosta putnika i mogu zahvaliti svojoj posadi i u stroju i u kuhinji i na palubi što sa zadovoljstvom i bez problema to obavljamo. Mi smo više naučili na te rive i tako da uopće ne dolazimo do te komplikacije, da uopće da nastane komplikacija kad stajemo za rivom. Ipak smo mi ovdje na ovome brodu većinom duži period i onda znamo više kako ćemo pristajati po buri, po maštralu, po tremuntani, po jugu, južnim vjetrovima i šta nas čeka i sve tako. Posada boravi na brodu po 2 tjedna, koliko traje smjena svake ekipe. Za to vrijeme nastoje organizirati svakodnevni život, pomiriti svoje potrebe i potrebe putnika koji su gotovo neprekidno s njima. Ja sam iz otoka.
Pa ja razumijem to sve, tako da ništa nije čudno, znaš što ljudi tribaju i tako. Brod je kao Brod svaki, ali Brod je kao dobra ekipa ljudi, to je Brod. Ona devota radi i sve lakše. Prvić je ime dobio prema svojem položaju prema kopnu, prvi otok. Na njemu su dva naselja, Prvić Luka i Šepurine. U župnoj crkvi Gospe od Milosrđa u Luci grob je Šibenčanina Fausta Vrančića, našeg velikog humanista koji je bio i savjetnik Rudolfa II. U Pragu. Proslavio se izumima objavljenima u knjizi Makina nova, novi strojevi, a napisao je i petojezični riječnik u kojem je među europske jezike latinski, talijanski, njemački i mađarski uvrstio i hrvatski. Faust Vrančić umro je 1617. u Rimu, ali želio je biti pokopan na Prviću. Je od sredine 15. stoljeća Franjevački samostan, ali ne znamo točno kako je onda izgledao, jer je obnovljen i pregrađen nakon požara pod kraj 19. stoljeća. Osim samostana i redovnika, te malo domaćeg stanovništva, težaka i ribara, na Prviću su ladenske posjede imali šibenski plemići, koji su ovdje boravili osobito u vrijeme kad je kuga harala gradom. Doista, mogli su uživati u sigurnosti i izoliranosti otoka, prepunog vrtova, vinograda i maslinika. Od njihovih kuća u Luci nije sačuvana ni jedna, a od starijih zdanja krajolik ukrašava nekoliko skromnih crkvica. Drugo naselje na otoku su Šepurine. U povijesnim ispravama i u narodu dugo se nazivalo Sipurina. To se ime dovodi u vezu s istoimenom Lokvom u Srimskom polju, pa se pretpostavlja da su stanovnici iz tog dijela Srime izbjegli na otok pred napadima Turaka i osnovali naselje koje su nazvali kao i ono s kojeg su došli. Šepurina se može pohvaliti sačuvanom arhitekturom, tipičnom za dalmatinska otočna naselja, ponajviše iz 18. i 19. stoljeća. U središtu mjesta je i crkva Svetog Roka iz 1620. godine i uz nju skladni, zanimljivo oblikovan kameni zvonik. Prije drugog svjetskog rata ovdje je živjelo oko 1700 stanovnika. Danas ih je mnogo manje. Malo izvan mjesta je nova župna crkva Velike Gospe.
Od nekadašnjih ljetnikovaca šibenskih plemića ostao je samo jedan, onaj obitelji Vrančić. Skladno zdanje uronjeno u zelenilo, žalosno je zapušteno, ali ipak daje naslutiti civilizacijske domete i visoku kulturu življenja u doba kad su ovdje boravili Faust Vrančić i njegova obitelj naraštajima. Točno po voznom redu, Tijat stiže u Šepurine. Domaći se vraćaju kući, a mi krećemo u Zlarin. Čeka nas mala svečanost i veliki događaj. Porinuće u more prve brodice sagrađene na otoku od 1968. Prepunih emocija, jedni se mogu prisjetiti dana kad ovakvi događaji i nisu bili tako rijetki, a drugi prvi put mogu osjetiti uzbuđenje povratka u prošlost, koji možda vodi u bolju budućnost. Imam novi, znači, obrednik i novi plašt, ali sam uzeo ovaj stari, 100 godina i ovaj skoro 100-godišnji obrednik. Znači, koji su sa tim obrednikom su i stari blagosliljali svojim plaštom. Tako da, nakon toliko godina, kada konačno zlarinsku gradnju, zlarinski brod porinemo, da ga simbolički na taj stari način sa starim onim molitvama kojima su i prijašnji brodi zaopštili. I ribarenje i trgovinu. Nadamo se da će i ova gajeta biti jedan od sudionika neke od regata brodica na Latinsko jedro. Nakon starta, znači, krećemo svi tako da sa lijevim bokom okrenemo punt u Prvića. Oko regatnog broda. Oko regatnog broda, znači na punti Prvića će biti regatni brod. Da, mi ćemo to na jednom punti. Zlarinjani su stoljećima odlazili na putovanja upravo na brodicama na Latinsko jedro, što su ga na Mediteran donijeli Turci, iako mu je podrijetlo indijsko. Vrlo brzo, bijelo trokutasto jedro, koje je tako dobro lovilo vjetar, zamijenilo je ono četvrtasto. Vidjeti regatu na kojoj sudjeluju samo takva starinska plovila, doista je doživljaj, čak i onda kad vremenski uvjeti malo poremete ugođaj. Ali ljepota možda baš i jest u iznenadnom ljetnom pljusku. Još jednom, ali samo ovom prigodom,
zauvijek odlazimo sa Zlarina. Još jednom plovimo istim putom. Zlarin, Prvić Luka, Šepurine, Vodice. Jer kao što rekao smo, ritam ponavljanja umirujuće je ugodan, daje osjećaj sigurnosti i trajnosti. Svaki dan doći, bez obzira kakve vremenske uvjeti bili. Znači smrt zbog toga što ljudi koji i umru u bolnici završaju na svom otoku, na svom škoju, odakle si potekli. Sa nama putuju učiteljice koje uče djecu na otocima, putuju doktori koji liječe te ljude. Znači brod je za otoke sve. Još jedan dan je gotov. Slijedi nekoliko sati počinka za Tijat i njegovu posadu do sutrašnjeg ponovnog, neurečenog, ali sigurnog susreta s poznatim licima, otocima i rivama.